sve srdačno pozdravljam i želim vam dobrodošlicu na ovaj mali skup. Kako smo već i nazvali, ususret Svjetskom danu bolesnika, dakle jedan dan ranije pokušava Hrvatska komora liječničkih sestara ukazati na vrijednost zdravlja, ono što se već promiče 17 godina. Uz sam spomen o Svjetskom danu bolesnika, danas ćemo ovdje promovirati dvije male knjižice za koje je Hrvatska komora medicinskih sestara na čelu s gospođom Dragicom Šimunec pokazala sluh i želi na neki način uz onu brigu o fizičkom zdravlju pokazati da je osoba, dakle, jedinstvena i sa svojom duševnom, odnosno duhovnom komponentom. Isto tako, pored toga što na određeni način educira kroz bilo svoje skupove i druge materijale medicinske sestre, tako i ova mala dva pomagala, dvije male knjižice, nadamo se da će pridonijeti barem malo i samim sestrama, a naravno i pacijentu. O tome će malo više govoriti gospođa Dragica Šimunec, koja je na neki način, kako ja kažem, i sukrivac za ova izdanja. Dragi prijatelji, dragi gosti, dragi naši pacijenti, posebno gospođa Brkulja. Pa evo, ove dvije knjižice su zapravo rezultat onog što bi mi kao komora i kao medicinske sestre trebali raditi. Mi bismo trebali kroz naš rad brinuti za bolesnike ne u onom fizičkom smislu koji je dio našeg posla, već pomoći bolesniku da on bude siguran, da on ima u nas povjerenja i da on zna da mi njega razumijemo. A kako ćemo to najbolje napraviti? Tako da slušamo bolesnike, da čitamo ono što oni pišu i da pokušavamo im pomoći na način na koji se to inače u medicini ne popularizira. Svatko od nas, i ja mislim da svatko od ljudi koji su spretni u rukama može naučiti dati injekciju, može naučiti zamotati neki zavoj, može naučiti napraviti bilo koji postupak koji je vezan za tehničku vještinu. Ali pomoći bolesniku u onom smislu kad je on bolestan, kad je on preplašen, kad on se boji za svoju budućnost, boji se za budućnost svoje obitelji, te strahove i te muke, to treba razumjeti. I tu smo mi, medicinske sestre, koje smo jedine uz bolesnika 24 sata, najviše pozvani. Da gledamo tu stranu priče. Ta strana priče je ona koja nas čini sestrama. Ne ona kako ćemo upiknuti život. To nas ne čini sestrama. Sestrama nas čini ono da bolesnik uz nas bude siguran. I da on zna da mi njega razumijemo, da mi s njim suosjećamo. Prema tome, komora samo radi ono što je dužno. I želi, i to u našim aktima piše, i mi smo zato tu, da u prvom redu zaštitimo tog bolesnika, da budemo njegov advokat, ne u smislu da dobijemo za njega zemlju, nego u smislu da smo na njegovoj strani. U smislu da za njega pokušavamo na neki način činiti ono što on sam ne može. Jer, nažalost, vremena su takva da nitko s bolesnicima nema vremena razgovarati. A često puta je to 90% terapije. I to ćete čuti od svih bolesnika. I kad ćete pitati bolesnike što vam je bilo najteže u bolnici, niko sa mnom nije razgovarao. Doktori još malo pa će s laptopima hodati i samo će tipkavati, a pacijenti će biti brojevi, dijagnoze i tako dalje. Jer je tako, takva su vremena. Izmišlja, danas se pokušava dokučiti tehnički sve što je moguće i to je pozitivno i to treba. Ali mi nismo zbog toga. Mi smo tu zbog sasvim zbog drugog načina pristupa i ja bih to htjela da to sve medicinske sestre znaju. Koliko ćemo mi razumjeti pacijente, koliko će oni imati osjećaj da mi njima stvarno pomažemo, toliko ćemo mi biti dobre medicinske sestre. U tom smislu smo mi upreli izdavanje ove dvije knjižice koje imaju jako duboku, da tako kažem, onu psihološku dimenziju. I ja bih volila da ih svi pročitate. Da pročitate kako piše pacijent. A to su i jedna i druga knjižica gdje je napisana o pacijentu. Dakle, kako piše pacijent? Što se zbiva u njegovoj glavi? Na koji način on nama šalje poruku?
Evo, to je bila svrha ovog i nama je veliko zadovoljstvo da smo to mogli poduprijeti. Eto, hvala. Hvala gospođi Šimunec. Još jednom zahvaljujem se ja kao autor male knjižice, što je svesrdno pridonijela i potpomogla ta knjižica do nas je podana. Današnji naš moto je iscijeliteljska snaga vjere. O tim smo se nekakvi vidovi okupili. I dok sam malo promišljao o tome, danas je ujedno i Stepinčevo. Pa su me pitali zašto baš na Stepinčevo to činite. Ako povežemo Stepinčevo i Svjetski dan bolesnika, to je vrlo jednostavno i vrlo lako. Prvo, Papa Ivan Pavao II utemeljio Svjetski dan bolesnika prije 17 godina. Istodobno proglasio Stepinca blaženim, a Stepinac je posljednje svoje dane proveo kao bolesnik, znamo svi, Trovanj. Njegov primjer na neki način uvodan je u sutrašnji dan, u blagdan Majke Božje Ljuske. Glas Koncila redovito svake godine po tom danu donosi stanoviti prilog. U početku smo donosili određene brošure, tiskali smo knjižice o Svjetskom danu bolesnika, kasnije smo to radili na neke druge načine, određene priloge. Danas je s nama ovdje časni Nedeljko Pintarić, ravnatelj Glasa Koncila, koji je često mijenjao bolničkog kapelana na KBC-u Zagreb, koji na neki način možemo ga nazvati i bolničkim kapelanom. Evo sad ja bih njega molio koju rečenicu u svom iskustvu na ovim malim knjižicama. Vlada, hvala lijepa na pozivu, hvala i Hrvatskoj komori medicinskih sestara i svima vama koji ste danas ovdje. Ujedno vam čestitam i Dan bolesnika, jer Dan bolesnika nije samo ovaj dan kojega se sutra sjećamo na Gostu Lursku, nego kao što je u nedjelju u Klenovniku u bolnici biskup Mrzljak predvodio misno slavlje i na kraju mi je zahvalila glavna sestra Ivanka Kovačić i rekla da bi ona rada da je svaki dan Dan bolesnika. Još jednom čestitam na ovim izdanjima koji će ljudima koji su možda daleko od našeg svakodnevnog života, nas zdravih, koji se krećemo u sasvim nekim drugim svijetovima, ali svima onima koji su i sami potrebni duhovnog pratitelja ili misli koje život znače u tim teškim trenucima, bit će im sigurno poticaj i vodič za ono buđenje unutarnje snage koju uz Božji dar nosimo u sebi. Još jednom čestitke i hvala lijepo.